tamo nešto dolazio u ured za prognanike, zamolio, drugi dan me dočekao tekst. Onda imamo, ja ću sad malo preskočiti, Stipu Karajcu, Zdravka Miloševića, to je iz Sarajeva nam se javilo, pa imamo Franju Grebenara, puno nam se javljao, slao dnevno izvješće i to smo objavljali, radili smo različite kolumne unutra, različite stupce, jedan od tih je bio iz Franjevačke bolnice, drugi je bio sa postaje Bijeloga puta, treći je bio, eto tako nazivio smo različite, i to je stalno dolazilo. I ja bih onda rekao, imali smo Božidara Petrača, on je isto tako na zastupnik u Saboru, koji je jedan divan tekst napravio, zove se Golgota u oči božićnih blagdana, sam naslovan kaže. Ja sad ne bih dalje o tome, nego bih rekao, stvarno da ja me produžujem, jel da, rekao bih da, kako sam možda malo crno tamo govorio, jer smo očekivali možda i čak i kvalitetnija, ja sam očekivao, sam čitao koncepciju, očekivao sam da bude možda i kvalitetnija knjiga, to je sada knjiga, gdje su bili samo dnevni bilteni, odnosno dnevno glasilo, dnevni glasnik. Očekivao sam snažnija imena, da bi to možda bilo snažnije, ali nekada, poput onoga što je u tekstu pod naslovom, što je napisao Damir Zorović, bili put malenih za sretan Božić, čini mi se da često puta maleni ljudi napravi više od onih velikih. Hvala lijepa. Zahvaljujem profesoru Prosoliju. Budući je ovdje i gospodin Branko Čulo, a on je bio desna ruka, iako uvijek u sjeni, doktora Langa, naravno, a sad nije Langa, nema, pa ima, imam pravo govoriti, ima priliku. Bio je jedan od organizatora i onih ljudi koji su bdjeli nad Bijelim putom i poticali druge da se tome priključe. Ja bih ga molila da nam par riječi ovdje. Ja sam svoje izlaganje na prošloj ovoj tribini u Vitezu počeo sa riječima da sam ja jedini sretan što među nama nije Slobodan Langer, tako dobivam pravo da govorim. A znam dosta o knjizi i o Bijelom putu, pa ću vam ja sada nešto više reći o Bijelom putu, a manje o knjizi, jer je gospodin Prosoli knjigu pisao. Ovo je na neki način prezentacija biblioteke Bijelog puta, a počela je sa vašom knjigom Mi vas trebamo. To je do sada još nedostignut kvalitet u našoj biblioteci Bijelog puta iz prostog razloga što smo do sada izdali samo jednu knjigu, a mislim da je ova vaša bolja. I prevedena je i na engleski, štampana, tri puta više primjeraka na engleskom nego na hrvatskom. Ona je distribuirana po Hrvatskoj i svijetu, a preuzeli smo je iz Narodnih novina gospodin Prosoli i ja. Autor ove knjige je gospodin Čurak, fra Ivan Čurak, mislim da sam dobro pogodio, ali nije to tak ni bitno. Bitno je da je on među vama i da je on to stvorio i doturio je nama u 10. mjesecu 1993. godine. Bijeli put tako nekako počinje. 19.10. dr. Lang je dobio nalog da dođe u Novu Bilu kada se nije moglo doći, pa smo mi UNPROFOR-u postavili zahtjev da nas prevede helikopterom. Međutim, kako je to bilo opasno, UNPROFOR je odgovorio da ne želi da nas prevede. Pa smo mi napisali apel i poslali ga Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, gdje Svjetska zdravstvena organizacija govori da Nova Bila nije bolnica u kojoj je najgore zdravstveno stanje, da ima i gori. Onda je dr. Lang rekao da je normalno da ima gori Žepče Usora gdje uopće nema bolnica, ali ovo je jedna bolnica u kojoj je stanje bilo neizdrživo. Vi ste to, kažem, uspjeli ispisati, artikulirati i nadam se da ćete i u buduće znati, a to je dokaz kad smo mi potrošili mjesec dana da se dogovorimo gdje da bude prva prezentacija ove naše knjige, neki su mislili Zagreb, neki Split, neki Osijek, a neki su mislili Nova Bila. A vi ste odmah od te prezentacije napravili tri, tako da ja mislim da će ovo biti najbolja prezentacija, jer ovo su sve bile uigravanje. I mislim da, ja isto nisam pesimističan, više sam kao moj kolega Prosoli, da recimo, da taj crni tok, mislim da nas neće zaustaviti na Bijelom putu, jer kako vidimo nema struje, nema televizije, nema doktora Langa, ali ima Male Vedrane, ima Josipe, Blanke, Vedrane, Vesne, Bajićeve, ima doktora Vlahušića, ima fra Ive Čurka, ima fra Franje Grebenara, ima brigadira Filipovića, ima Muhameda Zulića, ima fra
Franje Križanca, ima profesora Košnjaka, ima doktora Ujetića, Godinića i mnogih, ima gospodina i gospođe Kovačević iz Amerike, ima još mnogo drugih vrijednih i prije svega ima vozača, razumijete? Ima vozača, a ima i kamiona. Ovo je jedan prikaz što smo mi sve radili u 11. mjesecu da bi uspjeli uopće pokrenuti tu ideju Bijelog puta i to je 40-dnevni put pripreme do 10.12. kad smo odredili da idemo. Prvo smo imali sastanak sa našim političarima, odnosno svi vrhunski zdravstveni radnici u Hrvatskoj su se sastali, bilo nas je oko 25, kod gospodina Gverovića u Zagrebu i donijeli odluku da se narodu Srednje Bosne i enklava, jer nije samo Nova Bila, mora pomoći. Ovo je izvadak iz knjige Stradanje Hrvata u Bosni i Hercegovini koju je napisao dr. Andro Vlahušić koji je također ovdje među nama. Tako da je ovo 4 knjige, jel? Tu, znači, kad smo identificirali da ima tih enklava 10, da je najveća enklava Nova Bila, koncentrirali smo se na tu enklavu i koncentrirali smo se na mjesto stradanja, to je bila bolnica u crkvi. Nije to ni čudni, baš, normalno da je baš u crkvi, to je tako nešto, nadnaravno po mom mišljenju da se crkva zove Crkva Svetog Duha. Obavijestili smo sve međunarodne institucije, i počeli smo vidjeti kako bi to išlo, šta trebamo robu ovo. Za 2 dana posle emisije koja je bila 2.11. imali smo 10 puta više krvi nego što su bile potrebe bolnice Nova Bila, tako da smo mi naše potrebe u Hrvatskoj podmirili sa krvlju za vas. Tako da želimo. Pa smo zatim predsjednika Tuđmana, papu, pokrenuli sve naše karitativne udruge da bi se pomoglo ovoj enklavi, jer znamo, znali smo, pomažući vama, pomažemo i drugim enklavama i Hrvatima i pomažemo da se zaustavi rat, da crni put postane bijeli put. Tu je dalje razrada, ne bi to, nisam htio više lijepiti. Ovo su rezultat u Glasu mira. Kad bi se složile sve što je napisano u Bijelom putu, bilo bi to jedno 100 kila papira i malo je možda nezgodno što novinari kojih je bilo 13, nije ni jedan se uspio napisati knjigu, nego je morao pisati dr. Lujetić koji ima svog doktorskog posla, reći da je liječio 1000 i nešto ranjenika iz HVO-a u bolnici u Varaždinskim Toplicama, mora pisati gospodin Prosoli koji nije nikada bio u Bosni, dok novinari koji su bili nisu se stigli napisati, ali napisat ćemo. Tu doktor Lang na Makljenu gleda prema Srednjoj Bosni, on je došto ovako nasmiješen, tu iza njega je Frajko Skoko, koji znaju fratre, znaju šta znači Frajko Skoko, ali je tu i Fra Jakov Bubalo koji nije dvojio ni časa kad smo došli do Tomislavgrada da nam se priključi i on i Ferdo Vlašić koji su nam bila nezaobilazna duhovna podrška bez koje ja ne znam da li bi mi kao šoferi, novinari i ovo ostalo Boranije uspjelo doći do Nove Bile. Vi znate to kako smo mi čekali, kako ste vi nas čekali i ne bi vam, kažem, dalje vas maltretirao. Uglavnom tu je jedan gospodin Kičimbać, on je tu negdje muva se Vesnu, on uglavnom brine se za nju. On je napravio točan popis sa jedinstvenim matičnim brojevima i po abecedi složeno i sve na putu u kamionima i u po crkvama u Franjevačkim samostanima gdje smo mi odsjedali ovo vrijeme. Tako da bez ovoga također nas muslimani ne bi pustili jer bi tražili su dlaku u jajetu samo da mi ne dođemo. Ja ne bi pričao kako su nam podmetnili oružje, šta su vikali, kako su na kraju od tuge i jada pucali. Svi znamo kako je ovdje bilo kada su napadali ujutro. Ja nikada u životu nisam se loši osjećao i mislio da ću završiti tragično kao što je tada bilo. Ovo je sada puno ljepše i bolje vrijeme. Jer kad napad u Zoru je počeo, pa sa svi 4 strane svijeta vi čujete napade, to je vrlo teško. Bio sam i u Dubrovniku opkoljen to, ali to je sve u usporedbi sa ono što ste vi ovdje proživjeli, ništa. Zato vjerujem da ćete vi uspjeti i smoći snage da i dalje kažete što vam treba, a mi ćemo nagovoriti šofere da to dovezu i osigurati da se to napiše. I mislim da je ova knjiga ključ kod trljanja Bijeloga puta, razumijete? Nije to ni gorivo, već je i puno gorivo, samo treba to da se kod trlja, da se to pročita. A molim, to je sad na Fra Franji Grebenaru, on je direktno odgovoran
da se ta knjiga, što se ne kupi, podijeli narodu da je pročita. Jer, recimo, u Zagrebu knjigu kidaju na više dijelova obitelj, svi kad je vide šta piše u njoj, onda je raskidaju, se ona i može raskidati, jer je svaki listić jedna cjelina, razumijete? Pa tako majka, otac i sin, svi četvero u isto vrijeme čitaju knjigu Bijeli put. Eto, hvala. Na prostorima gdje žive bilo apsolutno najteže. To smo mi vidjeli na svoje oči i svojim ušima smo čuli sve one užase i one strahote zvukova koji su dolazili k vama. Zato sad zbilja ne smijete klonut, prošlo je najgore i nadamo se da su bolja vremena pred nama. Ne znam šta da vam još pričamo o knjizi ovoj Bijeli put. Najbolje će biti da vi to pročitate, sami prosudite i sebe prepoznate u tome. A mi ćemo se kao udruga Bijeli put, i zato smo došli i ovdje sada, truditi da iako nismo Bog zna nekakve face i nekakvi ljudi, baš ono što na svako večer televizija pokazuje i što svaku našu riječ registrira, mi ćemo se truditi da koliko možemo našim malim sitnim novinarskim napisima uvijek podsjetimo da postoji i Novi Travnik, i izbjeglice iz Starog Travnika, i Nova Bila, i Vitez, i Busovača, i Kiseljak, i Hrvati u Bosni, i da je to njihova domovina i njihovo pravo iskonsko da tu budu i ostanu. I vjerujte meni, neki dan sam napisala kako Novi Travnik treba stručnjake i da se vrate, i da se vrate izbjeglice iz Posušja, vaše izbjeglice koje je vrlo tužno vidjeti u onoj posuškoj dvorani, bez vode, bez ničega, jadno vam izgledaju, vratite i što prije. I da se vrate svi naši koji su otišli. Ja vam to želim od sveg srca i kao novinar ću učiniti sve što bude s moje strane. Sad bih zamolila gospodina Ivana Bošnjaka, vaše gore lista, on je od Viteza rodom. Došao je ovdje s jednom vrlo značajnom delegacijom privrednika, gospodarstvenika, Varaždina i dožupan varaždinski, pa će mi biti drago da gospodin Bošnjak predstavi sam svoje goste, on to bolje zna od mene, a i knjigu doktora Luetića ćemo vam ukratko prikazati. Hvala. Naime, čuli ste u uvodnom dijelu, ja sam rođen u Vitezu, ali evo, već 20 godina živim i radim u Varaždinu, profesor sam. Ali moram reći, prije 20 godina otišao sam iz Novog Travnika, ovdje sam završio srednju strojarsku tehničku školu u Novom Travniku. I na ideju smo došli, ovdje je jedna konkretna delegacija, vama sada treba rada, vama je dosta milosti, naime Varaždinska županija sigurno je dala i daće ponovo za vas da se pokrenu konkretni resursi. Ovdje je iz područja i gospodarstva, i zdravstva i školstva uglednici. Sa nama je podžupan Varaždinske županije, dr. Želimir Ber. Evo on je tu, izvolite dr. Ber, ako možete samo da vidi na. Podžupan Varaždinske županije. Liječnik u Varaždinskim Toplicama, dr. Ante Luetić, a ujedno je autor knjige Moj bijeli put i sudionik prvog, Branko Godinić. Branko, molim te samo da... Također sudionik konvoja Bijeli put prvog, jel? Tu je i Ivan Vitković, gospodarstvenik, komercijalni direktor u poduzeću Mundus. Vladimir Ovas, profesor, moj dragi prijatelj, da. Gospodin Stjepić ovo sve registrira, to je u zelenoj majici, otići neće skaknja, a gore je u Podravnju, odnosno Zagorju. Evo, ujedno i na Svetu nedjelju delegaciju, ukoliko ste voljni, uručit će pozivnice, pa izvolite se na zvuk.
Tu je sa nama i Nikola Capar iz Velikog Trgovišća, direktor radija. Ja nisam uspio ga registrirati. Nisam vidio obitelj Procaj, ovdje je kompletna. Vjekoslav Procaj je u dva navrata i u 12. mjesecu na dan ljudskih prava krenuo i došao do nove vile i drugi put u sjećanju se veljači je dovukao pomoć. Na njega uvijek možemo računati, on je negdje sa obiteljima, sa obitelji svojom, ali evo sa nama je put. Još jednom, zahvaljujem se u ime sjever, odnosno srednje Bosne, imamo i moralnu obavezu. Sada je bitno vama pojam da se uspostavi što više kontakti, da vidimo gdje područje gospodarstva, školstva i zdravstva. Ja vam stojim na raspolaganju sa aspekta školstva, jer sam profesor na srednjoj školi, kolega u vas i ja. I uvjeravam vas, tu je i profesor Perić koji je se ovih dana vratio iz Varaždina, profesor. On će tu sad preuzeti nastavu, već je preuzeo Božo Perić iz Stojkovića, jel? Sa njim sam u kontaktu. Meni su u lipnju mjesecu, prije dva mjeseca, i neki sveučilišni profesori za preko ljeta raditi. Sad je bitno da radci vi i mi uspostavimo kontakt. Sjeverozapadna Hrvatska stoji vam na raspolaganju. Bilo tko od nas, i ja sam usudio, odnosno povjerenik bilo puta, i imam moralnu obavezu i hoću pomoći. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Bošnjaku. Ja bih najrađe da se Novotravničani i Varaždinci što bolje upoznaju, pa da malo skratimo ovo naše predstavljanje knjiga, ali da ne zaboravimo reći ono što je bitno o njima. O knjizi doktora Lujokića, jednu recenziju u našoj verziji, pročitat će naš radi Bruno Kičimbači, također sudionik Bijeloga puta, administrativna duša cijeloga projekta. Poštovane gospođe, gospodo, poštovani uzvanici, čast mi je da vam ovom prigodom predstavljanja knjige magistra Lujetića mogu uputiti nekoliko riječi o okolnostima i vremenu iz kojih je ona nastala, kao i trenutku kada se pojavljuje pred čitateljstvom, te autoru koji je samo zatajno ostao iza onoga što je napisao. Pozornom čitatelju ipak neće promaknuti da je u tekstu ili sporednim natuknicama magistar Lujetić i o tom dosta rekao, pa je upravo i njegovo porijeklo negdje u genima bio poticaj da se uključio, za neke bi moglo izgledati i avantura, u ovakvu jednu humanu akciju kao što je to koncem prošle godine bio humanitarni konvoj Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Opće prilike zbog kojih je došlo do organiziranja i upućivanja tog konvoja sredinom prosinca prošle godine u središnju Bosnu, s današnjeg stanovništva i naknadnog razvoja događaja, sada su već povijest i vjerojatno se više neće vratiti u onakvo stanje. Cijeli svijet je zadivila hrabrost i odlučnost hrvatskog puka da takva područja brani pod svaku cijenu. Iako opkoljeni i izolirani sa svih strana od muslimanskih i srpskih snaga, nadljudskim naporima i junaštvom hrvatski gradovi u dolini Laštve uspješno su odoljevali svim nasrtajima, dok se za pregovaračkim stolovima političari nisu dogovorili barem za obustavu vatre. Svi smo sa zemljom pratili sudbinu jednog malog mjesta u tom prostoru za koje mnogi do tada nisu ni znali da postoji. Na udarnim mjestima televizija, radija i tisku širom svijeta našla se Nova Bila i njezina bolnica, koja i nije to u građevinskom smislu, nego crkva, što su je Franjevci uz rijetke medicinske radnike koji su im se priključili i s njima izdržali, pretvorili u kliniku za one uvjete u kojima su djelovali bez odgovarajućih instrumenata, lijekova, hrane, pa i nedovoljnog stručnog kadra. Ali ta je bolnica, crkva, bila svjetionik oko kojeg se okupljala nada i vjera desetina tisuća žitelja i branitelja tog dijela Bosne,
da će tu ostati i izdržati. No ja bih se vratio genezi ove knjige i njenom nastanku. Zato jer je dr. Luetić, osim svog fizičkog sudjelovanja u toj akciji, zabilježio ono što je vidio i proživio i što je ostalo kao neosporan dokumenat te epopeje, metaforički bi se moglo reći križnog puta sudionika konvoja, jer on će dnevničke zapise zvati postaje. Vraćajući se na tekst knjige koji je djelo autora, nemam vam namjeru prepričavati sadržaj jer ćete to učiniti sami. Ako se isključi onaj dio dokumentaristički, onda je to zapravo dnevnik jednog sudionika konvoja koji je snimio očima, registrirao i proživljavao ono što mu je na putu konvoja bio doživljen. Vjerojatno da savjet koji je autoru dao prije puta, gospodin Raguzin, rekao je bilježite i pišite, doktore, bio je dobar poticaj da dr. Luetić upija u sebe sve što se zbivalo i odražavalo u njegovoj duši. Po tom putu koji je on nazvao moj bijeli put, u cjelini ili djelomično mnogi smo prošli, ali u normalnim situacijama nismo primijetili detalje koji kod autora asociraju neke reminiscencije, sjećanja i uopćavanja što daju vrijednost ovim zapisima. Autor će neupadljivo, u prolazu, o nekom objektu ili događaju dati informaciju, pouku ili svoje obrazloženje svevremenskom ocjenom kao prolaskom kraj klisa, citiranjem jedne stare pučke izreke. Teško klisu jer je na kamenu, a kamenu jer je klis na njemu. Autor u dramatskom smislu i vodi radnju svojih zapisa krešendom od bilježenja zapaženja iz Zagreba do sukoba sa zapovjednikom Mosa Džemalom Merdanom na Pavlovici, kojemu je sa Sikter odbrusio i prekinuo nadu da će doći uopće za nove bile i dopustiti da medicinsko osoblje konvoja iz Pavlovice produži u novu bilu. Koristeći se zabilješkama doktorice Milte Granić-Kusić, koja je kao pratnja konvoja ipak doprla do nove bile, dr. Luetić zaokružio je sadržaj svoje knjige i križnog puta koje je pri povratku uzeo svoju žrtvu u vozaču Anti Vlajiću i šestero ranjenih na prolazu kroz muslimanska područja. Iako se knjiga pojavljuje u trenutku kada su se neki dramatski događaji i okolnosti u njoj opisani smirili i možda na putu da se više ne ponove, knjiga je dokument o onom što je bilo i ne treba stvari uljepšavati, nego prihvatiti da je barem u tom dijelu Bosne i Hercegovine razum prevladao, da je prestalo krvoproliće i da Hrvati i bošnjački muslimani moraju zaliječiti rane i nastaviti život na svojim ognjištima. Ova knjiga, a i ono što će se još o tim događajima pisati, bit će prilog povijesti i opomena da se to više ne ponovi. Zato magistru Luetiću kao čovjeku i liječniku velika hvala. Hvala gospodinu Kisimbačiju. Ja se ispričavam svima onima koji su možda htjeli nešto reći i imali nešto reći, da ovo privedemo kraju jer je jako vruće u prostoriji i znam da vam je teško ovo izdržati. Drago mi je da smo se večeras vidjeli, a završit ćemo sa ovom vašom knjigom. Mi vas trebamo i mi vas trebamo. Svi mi jedni druge trebamo. Pa bih zamolila Frajinu Čurka da samo nekoliko riječi kaže sad novih i mi vas trebamo. Frajivo, jeste li tu meni? To nismo planirali pa. Izvolite. Izvolite tu. Ja mogu odjaviti, imam sam Boris. Pa zaista nisam planirao ništa govoriti. Međutim, budući da je bolnica nama bila već radila duže i čula se za nju, odlučili smo da je predstavimo na jedan malo ljepši način javnosti.
Pa su, ja sam bio zadužen, a inicijativa je Ante Danjanovića da se to nešto napravi. Onda smo angažirali Zdenka Jurišića koji upravo sutra, prekosutra ima izložbu slika u galeriji Karas u Zagrebu, da on uradi likovnu, likovno uređenje ovoga prospekta bolnice, kako se to nazvalo. Ja sam napisao tekst uz pomoć i informacije liječnika koji radi u bolnici. Fotografije, tu piše, ja sada i ne sjećam koje, jer mi ovdje nismo dobili uopće ovo, ja sam sada prvi put dobio prije pola sat, prije sat vremena ovo na hrvatskom jeziku, a vidio sam pred Božić kad su oni došli na engleskom. Htjeli smo to predstaviti svijetu na jedan kulturni način, da nova bolnica u Novoj Biloj, iako je improvizirana, tu radi jako puno stručnih ljudi i žele pomoći ljudima. Međutim, ja bih skoristio priliku, ako sam prozvan, uopće se nisam spremio, da kažem da dijelim pesimizam sa gospodinom gradonačelnikom, ali ja to ne bih nazvao pesimizam, to je naš realizam, nama je ovdje stvarno strašno. I sada mi je još strašnije, jer pretpostavljam da je on prozvao naš pesimizam ekonomski. To znači da on kao gradonačelnik vidi da mi nemamo stručnjaka da obnovimo ovdje ekonomiju, privredu, financije, da ljudi sve više odlaze iz ovog kraja jer nemaju se gdje zaposliti, nemaju gdje školu završiti. A moj pesimizam je bio druge vrste. Izgubili smo u prvom valu puno intelektualaca, a onda za vrijeme rata, a sad poslije rata još više ljudi od pameti jednostavno odlaze odavdje. Ono malo intelektualaca i pametni ljudi u tome faku školstva, kulture, umjetnosti i znanosti koje je bilo tu i koji su stvari ostali, oni su jako usamljeni i skoro da ništa ne mogu raditi. Ovdje postoji Matica Hrvatska, postoji Napredak, postoji i Glas Travnika i još nekoliko glasila koje su izlazili. Sad se sve to ugasilo, ništa ne radi. Pojedinci kad nešto učine, naiđu ne samo na razumijevanje, nego jednostavno na nemoć da organiziraju to da oživi. Zato ja koristim ovaj trenutak da se na području čitavog ovog kraja organiziramo, da barem postoji jedno kulturno središte gdje će se ljudi od znanja i umijeća, od umjetnosti, od znanosti, od kulture zajedničko družiti i uraditi nešto na tome području, a ako napravimo mi dobar plan ovdje koji smo ostali, možda će neki stručnjak i doći da nam pomogne da to ostvarimo, a možda i ekonomisti, a evo i zvanici nam došli, ja mislim, sa najboljim namjerama, da oni ovdje investiraju ne samo svoj novac i da nas vide kao mjesto gdje će investirati i zaraditi, nego vjerujem da u njihovoj želji ima i da nam puno pomognu, da će u početku to učiniti sa dobrom voljom, jer je to svrha i bilog puta da organizira takve ljude koji žele pomoći ne samo srednjoj Bosni, nego svima ljudima u nevolji. Hvala vam, jer ja stvarno nisam spremio, to sam napravio, ali očekujem, a ipak postoji neka nada u meni da ćemo ipak ovdje preživjeti i da ćemo oživjeti ono što sada izgleda da je skoro nemoguće. Skoro da smo ostali bez perspektiva, ali nadam se da će ipak biti bolje. Ali sa drugim sadržajima i to što prije. A mi ćemo opet pokušati bijelim putem to nekako dovesti. Hvala svima što ste večeras ovdje. Bit će mi drago da se družimo i dalje. Tu je i jedan stol, a ovdje je za kraj i naša skupina djece. Još.
Bratski zbor Zvončići i njegovog zborovođu gospodina Josipa Milušića. Zvončići su nastali u ratu. Možda će nekima od vas biti teško i povjerovati i zamisliti da su oni doslovce pod granatama, a često sklanjajući se i od snajperskih pikaca, uvježbavali svoj program. U najtežim trenucima su nam svojom pjesmom uvijek donosili tračak radosti i veselja. Osobito za božićne blagdane, kada je možda najviše bio u pitanju naš opstanak na ovim prostorima. Drago nam je što vam ovom prigodom možemo reći i to da su se Zvončići nedavno vratili iz Dubrovnika, gdje su boravili kao gosti grada Dubrovnika. Zbor je imao uspjeha na ovom gostovanju i osvojio je svojim pjesmama koja su svojevrsno svjedočenje ratnih zbivanja u srednjoj Bosni srca dobrih ljudi Dubrovnika. Danas ćete imati prigodu čuti dio toga u ratu nastalom repertoaru. Jednoga
šta